Automoto svijetu svega 1000 kvadratnih metara. Uspjelo je to već drugu godinu za redom ljubiteljima Oktana, koje su vozila s puno konja i kubičnih centimetara doveli u odavno praznu rovnu kuću na Vežici. Drugu godinu za redom Autoklub Rija Autosport organizira ove godine međunarodnu izložbu sportskih automobila, kartinga i motocikala, na koju smo privukli 47 različitih vozila. To je 10 više od prošle godine. Međutim, kad gledamo ovogodišnji izbor, što se može sve vidjeti, čak 28 noviteta u odnosu na prošlogodišnje izdanje ove izložbe. Posjetitelji mogu razgledati automobile državnih prvaka s brdskih staza, Siniše Krajnca, Marina Jurišića i Igora Vičevića, ali i neke što su asfaltom jurili 90. godina. Sa svojim ljubimcem na izložbu je stigla i bivša državna prvakinja Luisa Božičević. Ovaj auto je dio mene, dio naših života, naše obitelji, tako da evo i sad je izložen i svaki put kad prođem kraj njega, ono, uvijek se sjetim svih naših pothvata. Žene za volanom, da, ne? Žene za volanom svakako da, žene imaju karakteristike koje muškarci nemaju, koje im dobro dođu i u trkama. Dio izložbenog prostora zauzeli su i oldtimeri, većinom domaćih registarskih oznaka, no izložba je ugostila i aute sa stranim putovnicama. Dio njih vrijedno je divljenja. To je formula Lasla Sasa iz Mađarske. S druge strane, to je ovaj predivni Fiat Abarth Gianni Schwerka, legendarnog automobiliste. I još jedan treći raritet ili jedan lijepi primjerak, to je MV Agusta, motocikl kojim se nekada nastupalo i na utrkama i svjetskog prvenstva kao takvog. Posjetitelji su izložbom oduševljeni. Super, mislim da je dosta rijetko vidjeti nešto ovako pobliže, znači vidjeti, porazgledati kako to zapravo izgleda. Sve uglavnom se to vidi u nekoj brzini, nije ovako blizu. Super, super. Da, toga ima jedan rijedak događaj gdje se to može vidjeti zapravo. Koji auto bi rado sjeo? Uf, a ima ih dosta, ali kad bi mojo birat, ne znam, onda možda neki od ovih fičaka. Sportski bolidi mogu se razgledati od 8 do 20 sati, sve do subote kada se izložba zatvara i bit će otvorena do 18 sati.